Dobrodošli u Bibinje na Bibinske gušte. Prva liga, prva liga, prva liga. Slušao sam Rudetu od Kraljeva i mogu reći da prva liga, prva liga, prva liga. Bibinje je super! Hodně roku, hodně. Dobro, sam vidim da je dobro. Dobro večer svima. Baš vas je lijepo vidjeti u ovolikom broju. Hvala vam što ste došli na Bibinske gušte. Još uvijek volim vjetar s nami, još uvijek se Ovdje je specifično vrhunska atmosfera, spiza, ekipa i uvijek nam je drago doći u Bibinje. Ćao svima, ovdje je Sancho iz grupe Silente, tu smo u Bibinju prvi put, drago nam je doći, nadamo se da ćemo se vratiti, da će biti super show, pozdrav svima od grupe Silente. Oci stvari, oci pata.